место за А там са да видим 300 метра. Ама и занимливо. Možemo prvu skupinu pozdraviti jednim pljeskom, ovdje je Tomka Kunac, vodi u stazi broj 3, vidjet ćemo koliko će biti njeno vrijeme. Tamo se Anja Tvrtković probija na drugo mjesto, a Kunac će ovdje trčati 40-58, sasvim dobar rezultat za nju.